Idemo zvati jedan muzej suvremene umjetnosti i tražit ćemo jednu gospođu kustosicu da nam pojasni da li su djela koja su pronađena, umjetnička djela koja su pronađena kod NV i IS, Nadan Vidošević i Ivo Sanader, autentična, te da li pripadaju zbirci obitelji Tokić. Izvolite. Dobar dan, poštovanje, ovdje Miljenko Tokić, Ministarstvo kulture, viši tajnik, gospođo Nada. Da, na telefonu je Nada. Gospođo Nada, ovako, pa imamo jedno pitanje, radimo ovdje jednu akciju pokrenutu od strane Kuskoka za pronalaženje nekih slika koje su pronađene u domu Nadana Vidoševića i Ive Sanadera. Zanima me samo, da li ste vi možda imali kod vas u vašem muzeju sliku Prepadna ljepotica 2? Kako? Prepadna ljepotica 2. Prepadna ljepotica 2? Da. Pa da li znate autora? Autor je Igor Tokić Vlašimski. Ne, sigurno to nemamo. Mislite, da li smo mi imali u našem fundusu ikada? Da, jer smo te neke slike koje smo pronašli, evo, sada pokušavamo doznati od kuda su te slike. Evo, imamo jednog predivnog tigra sa glavom od vepra. Autor nepoznati, 1627. godina. 1627. Vi ste dobili muzej suvremene. Mi imamo najveći dio našeg fundusa, je dakle 20. i 21. stoljeće, nešto malo imamo u zbirci Benka Horvata, imamo dakle i ranih stvari, nešto malo baroknih i nekih antičkih kama i gameja. Znači, mi uopće nemamo tako rane. 1600, mi to... To nemate. Evo, samo da pogledam malo ovo, da vidimo 20. stoljeće, Crnac na mjesecu. Crnac na mjesecu. A autor? Autor Wolfgang Tokić. Wolfgang? Tokić. Tokić, kao naše prezime, ja? Ali sa CH, jer je kao Wolfgang. Ne, nikada. Evo, mogu provjeriti u našem, mi imamo taj kao zajednički katalog i to se i može i vidjeti, čak i kad otvorite naše stranice msu.hr, sve su zbirke su digitalno dostupne i možete pogledati, dakle, pod zbirke i upisati ime. Ja nikada za ta imena nisam čula. A gledajte, da li imate Razbijena svjetiljka 1926. i Jabuka na njoj? Razbijena svjetiljka i Jabuka na njoj, polupojedena, Dinko Tokić. Ne. Samo je to isto prezime se vrti, evo, ja nikada čula. Da, to su kao, kako nam je rekao u istrazi gospodin Vidošević, to su četiri brata blizanca Tokić. Wolfgang, Dietrich, Alfred i... dva puta blizanci, jel tako? Dva para blizanaca. Wolfgang, Dietrich, Fride i Mihajlo. A ne znate kad su oni rođeni, koja je to dob bila, to je početak 20. stoljeća, šta ste rekli da bi to bilo? Da, s time da su tri brata završila, istjerana su u Amazonu i njihova djela su posebno cijenjena. A šta su onda, oni živjeli u Hrvatskoj negdje u Drugom svjetskom ratu, pa su nakon toga napustili Hrvatsku? Da, napustili su Hrvatsku. Aha. Jedino je Mihajlo ostao ovdje i evo, baš sad gledam njegovo djelo. Jedinu osobu koja mi pada na pamet, koja bi nešto mogla o tome znati, to zaista nije dio našeg fundusa. Jarac na ražnju. Je gospodin Igor Zidić. Da, ali evo, sad upravo gledam Jarca na ražnju. Da? Njegovog, znači to je... definitivno remek djelo, Jarac na ražnju i iza njega dva lovca sa nekom rakijom u ruci, baš se ja ne razumijem u to. Ovako, to je kao neko remek djelo od Mihajla Tokića. Ne, nikada, apsolutno, meni je to nepoznato ime. A recite mi, da li možda znate od njegovog sina kasnije Mihajla Tokića, on je dodao dva puta prezime, dva jarca na ražnju i volu? Ne. Vjerujte mi, to nisu... To nema. Jer znate, to nam je nekako... To nisu relevantna imena za suvremenu umjetnost. Da, jer kod gospodina Sanadera smo našli nevjerojatnu stvar. Našli smo devetoglavu devu.
Glava tu devu. Čuli za to dijelo od Hansa Malera Tokića, njihovog strica. Ne, apsolutno ništa. Da. Dobro, ništa, malo ćemo vidjeti pa ćemo se javiti. Puno vam hvala, gospođo Nada. Oprostite, vaše cijenjeno ime nisam uhvatila, dobro. Dragutin Tokić, ja sam najstariji praunuk Mihajla Tokića. A radite u Ministarstvu kulture? Da, ja sam viši zamjenik trećeg tajnika od ministra. Ministra kojeg? Pardon, da ministra stalno, jer je bilo prije ministar, ministrice. Pa nešto, sad ste me, totalno ste me zbunili i nekako mi niste autentični, nije mi ovo što ste mi sada rekli, da radite u Ministarstvu kulture. Čekajte malo, gospođo, gledajte, niste mogli prepoznat dva jarca na ražnju, meni govorite o autentičnosti. A dva jarca na ražnju, pa znači, to je remek dijelo obitelji Tokić. Dan danas su u Argentini poštovani i cijenjeni i tragedija koja im se dogodila što su ih pojeli ljudožderi u Amazoni nikad neće biti zaboravljena u argentinskom hrvatskom narodu. Tako je, gospodin Tokić. Evo, ja ću saznati nešto o tome pa ću vam se javiti na ovaj zove. Hvala vam lijepa. Molim, doviđenja. Doviđenja.